je ovaj problem zajednički zapravo i za Krapinsko-zagorsku županiju i za Međimursku županiju i za grad Zagreb, a radi se o preuzimanju općih bolnica kojima su do sada upravljale županije, a u slučaju grada Zagreba radi se o bolnici Sveti Duh. I mi smo, kao što znate, više puta izrazili neslaganje sa takvim izmjenama Zakona o zdravstvenoj zaštiti koje su stupile na snagu 1. siječnja ove godine. Na vrijeme smo podnijeli zahtjev za ocjenu ustavnosti i to na način da ga je Gradska skupština ovdje usvojila kako bi ubrzala proceduru da Ustavni sud donese odluku da li su takve izmjene zakona u skladu sa Ustavom ili nisu. Mi smatramo da nisu, jer planiranje i razvoj mreže zdravstvene zaštite i zdravstvenih ustava na području županija je nadležnost županija, a ne država. I u najmanju ruku je tu potrebno suodlučivanje koje, kad je riječ o ovom zakonu, definitivno nije bilo. Mi smo, iako smo poslali taj zahtjev za ocjenu ustavnosti, iako ga je Skupština izglasala još u listopadu, i to početkom listopada, mi smo sada u srpnju sljedeće godine, a da i dalje nemamo odluku Ustavnog suda. I sad imamo jednu paradoksalnu situaciju, statusa quo, koji traje sada više od 6 mjeseci, gdje se država upisala u registar Trgovačkog suda kao osnivač Svetog Duha. Mi i dalje imamo upravno vijeće koje je birano zapravo primarno od strane grada Zagreba i imamo status quo i apsurdnu situaciju da je Sveti Duh se nalazi u ovom trenutku i u proračunu države i u proračunu grada Zagreba. I zato, evo, sad, prije nekoliko dana smo dobili sve 3 županije zahtjev od Ustavnog suda da se očitujemo i dostavimo dodatne informacije koje su posebice vezane za financijska ulaganja koje smo napravili od 2015. do 2023. godine. Znači, kako u Krapinsko-zagorskoj, kako u Međimurskoj, tako i u gradu Zagrebu u ove opće bolnice. Kad je riječ o Svetom Duhu, grad Zagreb, i to ćemo danas svi na rok, a rok je upravo danas Ustavnom sudu podnijet, grad Zagreb je od 2015. do 2023. godine uložio u bolnicu Sveti Duh iz gradskog proračuna čak 100 milijuna eura. Od toga 65 milijuna eura je plaćeno, a 35 milijuna eura je uloženo u kapitalna ulaganja koje se tek trebaju otplatiti u sljedećih 10 godina. Znači, ukupno smo uložili u tom razdoblju koje nas je Ustavni sud tražio. Naravno, prije 2015. godine je taj, ako se uzme taj iznos, još i veći. Ali u sanaciju bolnica, u kapitalna ulaganja, u različite druge potrebe tih bolnica je grad Zagreb, ponavljam, od 2015. do 2023. uložio čak 100 milijuna eura, od čega 65 milijuna eura je već plaćeno, a 35 milijuna eura smo obvezali se platiti za kredite i podmirivanje financijskih obaveza za kapitalna ulaganja u dnevnu bolnicu Sveti Duh, podzemnu garažu u sljedećih 10 godina. Tako da vjerujemo i da sama činjenica da je Ustavni sud uopće tražio te financijske podatke od nas, vjerujemo da isto tako nešto znači i ono što prije svega očekujemo da Ustavni sud što prije donese tu odluku, jer je doista ovakav status quo nije dobar za nikoga. Nije dobar niti za nas kao županije, niti je dobar za državu, niti je dobar za pacijente, niti je dobar za zaposlenike, jednostavno ovo predugo traje. I u tom smislu se nadam da će Ustavni sud što prije donijeti odluku. Mi i dalje smatramo da je naš zahtjev opravdan, smatramo da je taj zakon zapravo protivan Ustavu i to temeljimo i na odlukama Ustavnog suda, na presudama Ustavnog suda prije svega iz 2012. godine, kada se potvrdilo da upravo mrežu zdravstvene zaštite planiraju i razvijaju županije, odnosno jedinice područne, odnosno regionalne samouprave.